Dobro. Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji, nerođeni, dragi molitelji, dragi podupiratelji inicijative 40 dana za život. Ja sam vaš domaćin večeras, poznato lice, ali ovog puta ja ću večeras najmanje pričati. To je nešto što niste navikli, ali ja ću danas najmanje pričati. Evo, pozdravljam vas na početku ove prekrasne večeri u kojoj ćemo slaviti život. Hvala vam što ste došli na ovu promociju knjige, hit knjige pro-life karaktera koja se zove Neplanirano. Autorica je Evie Johnson, koja je 8 godina bila ravnateljica klinike za pobačaj. A sada je djelatnica unutar inicijative 40 dana za život i govorljiv je zagovornik prava nerođenih. Jedna fascinantna žena. Knjiga je do sada u svijetu doživjela veliki uspjeh i dala je ogroman poticaj pro-life pokretu u svijetu. Bogu hvala, mi od ove jeseni imamo prilike čitati na hrvatskom jeziku, zahvaljujući nakladničkoj kući Verbum, koja ju je tiskala i ponudila hrvatskim gradovima i građanima. Na poseban način dopustite mi večeras pozdraviti naše goste predavače i prisutne, napokon prisutne predavače. Na početku ja bih damama dao prednost, znate, može. Pozdravljam gospođicu Lidiju Dugan, našu regionalnu koordinatoricu za Slavoniju i članicu nacionalnog tima inicijative 40 dana za život, ona je inače iz Vukovara. Evo, možete joj zapljeskati. Lidija je također provoditeljica programa Oprostom oslobođene za žene koje su pretrpjele i nose iskustvo spontanog i nenamjernog pobačaja. Letak imate na svakoj stolici. Usto pozdravljam meni posebno na srcu našu Ivanu, članicu našeg organizacijskog tima, Ivanu Dasović. I veliku najbolju zdravicu, najbolju troje djece koja će imati, koju ćete moći čuti na kraju ove naše večeri. Ona će svjedočiti za dijete više, kako glasi naša kampanja. Pa evo Ivana, dobrodošla, hvala ti za sve ono što činiš u našem timu. Zatim, pozdravljam našeg patera Martina, kojega svi, vjerujem, poznajete, ne moram ga puno ne naglašavati ni predstavljati, svećenika i redovnika koji je nama Vinkovčanima, evo, u svom dugogodišnjem pastoralnom radu i angažmanu po pitanju i nerođenih, i braka, i obitelji, i pastoralu, i radu sa muževima, s muškarcima, itekako poznati. Pa evo, Martina, patera Martina, pozdravljam. I evo, na kraju pozdravljam gospodina Antu Čaljkušića, brata, prijatelja, čovjeka zbog kojega inicijativa 40 dana za život i djeluje u Hrvatskoj. Ja sam posebno radostan što je on danas s nama, jer imat ćete priliku čuti čovjeka koji je inicijativu s Božjom pomoći doveo u Hrvatsku. I zahvaljujući njegovoj ludom povjerenju gospodina, mi smo za nas odluke. I ovo je plod njegove odluke, da gospodine, ovdje sam. Hvala ti, Ante. I na kraju pozdravljam naš glazbeni sastav, gospođu Jelicu i gospodina Željka Piperković, koji će nam prigodnim programom i svojim izvedbama dati pozdravljeni gospodinu. I da ja puno ne dužim, evo već vas onda neću puno pričati, izvolite, gospodo, uvedite nas evo jednim lijepim glazbenim brojem u ovu večer, a onda ćemo nastaviti dalje. Yeah.
S ovim lijepim uvodom pozdravljam i pozivam još jedan put našega patera da nas uvede sa jednim kratkim blagoslovom u ovu cijelu večer, a onda i da nastavi. Mi smo to naslovili duhovna stvarnost i bitka u apostolatu nerođenih. On će nam iz svog bogatog iskustva i duhovnika i svećenika, pa i zagovornika prava nerođenih progovoriti malo o duhovnoj stvarnosti. Pa evo, pate. Izvolite. Sveta Nazaretska obitelji.
molite za nas. Svi sveci i svetice Božije, molite za nas. Ja ću sada izmoliti jednu jaku egzorcističku molitvu. Sam ću moliti za vas i za ovu večer, da nas Gospodin sačuva, da možemo mirno ovdje, bez uznemirivanja zloga, slaviti njegovo sveto ime. Sveti Mihovile Arkanđele, brani nas u boju protiv pakosti i zasjeda mađavolskih, budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, a ti vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge zle duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom krepošću upakao strovali po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi poznati, svi ste mi ovdje poznati, ako ja, koji baš ne piljim u face s oltara nikada, ali barem vi znate mene, pa onda ta blizina neka nam bude i jedna garancija da smo jedna obitelj koja je istog srca, iste misli, istih osjećaja, iste želje, a ta je želja da se proslavi Bog u stvorenjima svojim. Da se proslavi Bog u stvorenjima svojim. Želim s vama razmišljati biblijski. Ovo nije znanstveni susret, baš ciljano želimo biti večeras mi svi ovdje kao zajednica ljubavi, koja za istim hoće, za istim teži i isto hoće, a to je da se Bog proslavi u stvorenjima svojim. Kao što smo mi sada ovdje živi, vidimo se, gledamo se, tako postoji jedan daleko brojni nevidljivi svijet koji je u božanskoj zamisli. Sveto djelo borbe za život. Želim večeras svakoj stvari vratiti, ne samo nadodati ono što je nadodano, to se lako otpiri natrag, otpili, nego želim vratiti da trajno ostane svakoj našoj životnoj stvarnosti onaj prefiks svetosti, kao što je sveta misa, kao što je sveta pričest, kao što je sveto evanđelje, kao što je sveta crkva, kao što je svetinja, svetinja od oltara, propovjedaonice, svećenika, vjernika, sveta krunica. Viš kad kažeš sveta krunica, sve sveto, kako se to nabježi. Zašto hoću ovaj smjer? Zato jer mi zapravo ne samo da ulazimo tek, nego smo duboko, strašno, neslučenih razmjera, u stravičnoj borbi sa zlim, koje ne trpi ni Boga, mrzi Boga i mrzi čovjeka. On je mrzitelj Boga i mrzitelj čovjeka. Naročito je mrzitelj života, jer Satana želi sve ugasiti, pretvoriti u ništavilo. Nameće nam se pitanje, zašto tako sve te stvari idu teško? Zašto tako sve ono što je dobro, sveto, plemenito i Božije, zašto tako teško ide? Zašto se istina teško probija? Ono što bih vam htio staviti na srce je da trajno mislimo, gdje se nama katolicima nekako pobjeglo. A to je svijest prisutnosti zloga protiv Boga, protiv čovjeka, protiv braka, protiv života, protiv djece, protiv svećenika, protiv crkve. I to od iskona,
od iskona i tako će biti do konca svijeta. Samo je pitanje kako ćemo mi znati se postaviti u ulozi stravične borbe. Kada govore proročanstva da će posljednje bitke biti ne na frontama vani, nego na frontama u crkvi će biti najžešće borbe. Pa čak i među onima koji naoko isto misle. Postoji jedna manjkavost u našem kršćanskom, katoličkom, vjerničkom, duhovnom životu, a to je jedna biblijska opremljenost. To znači svaki kršćanin vjernik mora biti kao vojnik opremljen. I to opremljen onom armadom koju nam je Krist dao u svoje crkvi. A to je prvo svetopismo bez koga je nezamislivo išta razumijeti. Krenut ćemo od samih početaka, od najveće svetinje koje je Bog dao na zemlji, kao krunu svega stvorenog. To je obitelj. To je obitelj. Kada je Bog stvoritelj, znate, jako je važno kakvu mi percepciju imamo o Bogu. Mi smo Boga preunizili, preponizili, previše ga spustili na jednu ravan koja ne pripada Bogu. Kada Bog Otac stvoritelj, posvijestimo si što u vjerovanju činimo u svakoj svetoj misiji, vjerujemo jednoga Boga, dakle jednoga Boga, svemogućega, koji je svemoćan, stvoritelja neba i zemlje, stvoritelja svega vidljivoga i nevidljivoga. Nebeski, anđelski svijet i ovaj vidljivi svijet na prvom mjestu stvorio je čovjeka. I rekao mu, kada je stvorio Adama i Evu, čovječanstvo, božanskoj zamisli, sa svijetom, imperativnom zapovjedi, plodite se i množite i napučite zemlju i njome gospodarite. Kad to kažemo, onda nam se vraća odmah jednim pitanjem, a šta će biti ako da ne bude tako? Ako se ne budemo plodili i množili, nećemo napučiti zemlju i zemlja će postati ponovno pusta. A pustoš je ono što Sotona želi, opustošeno sve, opustošena zemlja, opustošene kuće, opustošeno materino krilo. Zli će sve učiniti. Pazite paradoksa, da u svijetu cvjeta neplodnost. To je strašna stvar. Plodite se i množite, a čovjek kaže neću, sa svim popratnim izmišljotinama. Taj neću je iskonski grijeh. Interesantno je recimo da i mala djeca, probajte vi koji ste na taj poziv pozvani, kako znaju biti počeci života, kada ono malo dolazi k sebi, onda viće neću, neću, neću. Nevjerojatno, to je praiskonski grijeh kojega roditelji moraju iskupiti, izliječiti, ozdraviti. Djeca jedino mogu ozdraviti preko roditelja. Čovječanstvo je pozvano na plodno roditeljstvo, na novo stvaranje, ne na kontinuirano stvaranje. Stvaranje svijeta nije završeno. Stvaranje svijeta traje i trajat će do konca svijeta. I to ide u ciklusima, godišnjim dobima, što se tiče tog stvorenja,
što se čovjeka tiče rađanja i umiranja. Ono dvije kategorije koje su silno važne. To su začeti, nošeni, rođeni i rasćeni, koji onda idu jednim svojim tijekom života. I s druge strane, završetak je stari, bolesni, nemoćni, umirući, prelazeći u onostranost. Od tamo odakle je Gospodin, odakle je Bog stvoritelj čovjeku dao iskon. Ploditi se i množiti i napučiti zemlju znači učiniti sve svetim. Nema svetije stvari nego život koji je Bog stvorio. Život. Život bira je ne smrt. Mi smo u božanskoj stvoriteljevoj promisli davno prije. Mi smo Božja datost. Probajmo nekako sebe, pa znači ovo je razmatranje, ovo nije predavanje. I želim da se uvučemo Bogu u srce, da se uvučemo Bogu u dušu, da se uvučemo u majčino i očinsko srce, da se uvučemo u majčinu utrobu. Kada Isus govori Nikodemu, to otajstvo je zapravo toliko silno da ide do krajnjih granica kosmosa, savršenog reda kojega je Bog Otac zamislio za nas. Usplodite se i množite i napučite zemlju i njome gospodarite, je vrlo važna ova druga stvar, njome gospodarite. Da bismo živjeli, moramo dobro gospodariti. Ako ne budemo dobro gospodarili, evo vidite što će nam se zapravo dogoditi. Da li vi ikada ste pomislili da je korupcija demonskog porijekla? Tamo su svi grijesi. Svi grijesi svijeta su u korupciji. U pokvarenosti, onoj istkonskoj, koju Sotona priželjkuje i stvara jedan svijet bez Boga. Znamo dalje što se dogodilo sa Kainom i Abelom i čitava povijest čovječanstva, koja je nezamisliva, pazite, bez povijesti spasenja. I onda tamo preko Noe i njegove lađe, preko ostatka čovječanstva, gdje mi, gledajući stvari oko sebe, iščitavamo apokaliptičke dimenzije onoga što se zbiva u nama i oko nas. Je! Ne mora biti sudnji dan pa začekamo i živimo svakako koje kako. Ne! Apokalipsa je već prisutna. Sudnji dan je već prisutan. Često volim kazati, svaka misa je sudnji dan. Svaka propovijed je sudnji dan. Svaka ispovijed je sudnji dan. I dok smo dotjerali, kada stavimo sve, možete na pladanj, na oltar, kako god, ili u svoje srce vidimo oko sebe jedan svijet u kojem mi živimo, koji nije za prepoznat. Ovaj svijet, to je naša zadaća, prepoznati i znati narav ovoga svijeta. Onako kako su ga sveci razumjeli. A sveci su ga razumjeli iz svetog evanđelja od Isusa koji je sam dao ime i prezime ovome svijetu. I tko je njegov gospodar, tko je njegov knez i nama je ići kroz taj svijet, u njemu opstati i u njemu steći spasenje. Taj svijet je protiv nas. Svijet. Sekularna država. Sve sekularno znači svjetovno. Posvjetovnjačit. Znate dokle? Do banalizacije. E tu smo na potezu. E nećeš mi banalizirati moju svetinju. Ja moju svetinju hoću gledati sveto.
jer je Bog stvorio svetog muškarca, svetu ženu, sveto rađanje, svet život. Bog želi da svijet bude kao što je On. Bog želi ovaj svijet. On je dao svoga sina koji je umro za spasenje cijeloga svijeta, ko bude htio, ko ne bude htio na svoju propast. Da budemo načisto. Njegova se krv prolila za sve ljude. Da li će biti uzaludne prolivene krvi? Da. Znate gdje je problem naš? Problem naše slobode. Problem razuma i slobodne volje. I na tome se gradi sva antiživotna rabota Sotonina. Prikazati sve u najgorem svjetlu. I zato mi imamo pred sobom bitke koje moramo dobro izoštriti kao vjernici, kao molitelji, kao roditelji, kao oni koji traže Boga, koji svjedoče Boga, koji žive Boga, koji razumiju Boga, koji razumiju ljubav. I nikako, ono što je najveća opasnost, uljuljati se u ovaj svijet. Podleći modi, podleći standardu. Ova moda i standard svijeta ne trpi, najviše ne trpi obitelj. Obitelj je kolijevka Boga. Bog se želi spustiti u kolijevku obitelji. Otac nebeski hoće svoje bogoočinstvo preko vas, otaca, izliti na vaše obitelji i smiriti se u majici i da razumijete tko ste kao muževi i žene, da razumijete svoje poslanje i identitet. Valja znati, ako je Krist glava crkve, onda je muž glava obitelji, a žena je srce obitelji. A meni se čini da smo mi, da su se dobrano stvari pobrkale u ovome svijetu, to vi znate, po svim mogućim konvencijama, odnosno po životu. Mi gledamo šta naši ljudi rade. Je li moguće da jedan narod može toliko posrnuti? Posrnuće ovoga naroda je rezultiralo u čemu? U nestanku, u bijeloj kugi, u cvajkinder sistemu, u mentalitetu kojega se mi, koji nas davi, ubija. I stojimo pred strašnom zadaćom, a to je mijenjati mentalni sklop. Naš mentalni sklop se uopće ne slaže sa Isusovom logikom, sa Isusovom dijalektikom, sa evanđeljem, sa Svetim pismom, starog i novog zavita, sa svim što je Božje. Satana je lukav. I vjerujte da vraški dobro radi svoj posao. Uspijeva. 2/3 katolika, govorim samo o svojoj, o svome dvorištu, o svome podneblju, o svome pragu. 2/3 katolika živi kao da Boga nema. Zamislite, uvjeriti čovjeka. Nije više kao nekad u vremenima reći nema Boga, Bog i vjera je utopija. Ne, sad je to drugačije. Sada kažu, pa nemoj biti konzervativan, pa nemoj biti zaostao. Budi moderan. Pa smo u 21. stoljeću. Prevara, prevara, prevara. Kako je to strašno? Zamislite, jedna civilizacija ili jedna bliža, jedan narod kao što smo mi, na što smo došli. Sa svim poukama vjere, sa svom povijesti od 14. stoljeća kršćanstva, sa svim sakramentima, sa svim obavljenim, i to na vrijeme, to se volimo hvaliti, da smo mogli doći
doći ovako jedno stanje. Čovjek mora biti otvoren na srce i duše, ponizan, jako ponizan i vidjeti svoju dijagnozu, svoje stanje, kako god ono je. Pa mi smo već u metastazama. Papa Benedikt kaže da mi lebdimo u jednoj religioznoj praznini, što smo mi napravili od svoje vjere. Oni 4% koji bi mogli, 4-5%, nadam se i vi spadate među njih, to je malo stado, ali hrabro i vrijedno, ali zato je borba teža, strašno teška. Jer se sukobljavate u vlastitoj obitelji sa takvom strašnom nevjerom, koja se ne može opisati, jer se to na to može, on je duh, on je jači, inteligentniji, pametniji od nas, tako da mi bez Krista s njime ne možemo ući u nikakvo razračunavanje. I kad vi vidite to oko sebe, a jako dobro vidite, znate šta najviše boli? Boli jedan nezamislivi život koji se ne slaže s ničim što je kršćanski. Lako je s grijesima, kad čovjek sagriješi pa se obrati, pa padne pa se digne, ali stvarati sisteme koje će biti svakako nazvane ateistički, bezbožni. I na jedan put vi imate ljude pred sobom, sa sobom, koji se ne zna više ni prekrižiti. Očenaša ne zna, kajanja ne zna, vjerovanja ne zna, u crkvu ne ide, nema veze s tim. Satana mu je potamio sliku crkve, sliku majke crkve. A da ne govorimo o poremećaju međuljudskih odnosa u obiteljima, to je toliko satrveno da niko s nikim ne može. Nitko s nikim ne može. Papa Benedikt nasuprot tome stavlja jedan urgentni lijek, a to je nova evangelizacija. Kakva? Re-evangelizacija. Zamislite, ponovno evangelizirati jedan kršćanski narod ili narode. Dotle smo došli da nije ništa ostalo. Ja vam ovo govorim bez aluzije da ste to vi. Ako bi tako mislio da sam prvi ja koji se trebam evangelizirati i postati svet svećenik, da bi vi mogli biti sveti očevi, majke i časne. Zato papa stavlja, budite sveti, poziv na svetost, da čitav narod bude svet. O, kad bi sam moj narod bio svet i prorok. Zato ta urgentnost, ona vrije u svakom čovjeku. I mi padamo kao pod križem i ne znamo kako se iz toga izvući. Jer je borba strašna. I Satana nasrće. Nikada tako nije Satana bio na djelu. Prve ga se niječe jer se rugaju. Tek ono što neki vide malo preko filmova o egzorcizmima i slično, da vide zloga, realno lice mu lice. Sada ga ne vide jer misle da ti grijesi u kojima žive, da to nema nikakve veze sa Satanom. On je pobjedio. Navodi ljude na abortuse, navodi ljude na preljube, navodi ljude na promiskuitetan život, navodi ljude na droge, na alkohol, na klađenja, na tisuću grijeha koje više, gdje 7 glavnih grijeha više nisu dovoljna lepeza. Jer svaka od njih je jedna nova lepeza oholosti, škrtosti, bludnosti, zavisti, neuvjerenosti, vjeru i piću i u svemu srditosti, lijenosti, naopakosti svakakve. I zamislite gdje je naša nevolja. To mi osjećamo svatko i mi svećenici i mi Bogu posvećeni osjećamo jednu takvu muku i borbu, jer smo u prvim redovima borbe već po tome što smo po svetom redu.
To su strašni sudari, gdje svećenik se u ispovjedalnici susreće sa grijesima. Jedino što mi je neprotumačivo, ljudi ispovjedaju sve živo i dobro je. Što više grijeha ispovjeđenih, to više milosti, jer sve što je ispovjeđeno, toga više nema. Govori se o silnim abortusima i borbi protiv života, međutim, to gotovo nitko ne ispovjeda. Ja se pitam, je li moj narod se obratio, pa to više nitko ne ispovjeda, ispovjedaju sve druge grijehe, različite kontracepcije, samozadovoljenja, svašta, svašta, i okej, okay, to je dobro i odlično. Međutim, abortus se nitko. S tim povezano, ljudi isto tako ispovijedaju i preljubu, a sve to vezano sa šestom zapovjedi, ne sagriješi bludno, iz toga proizlaze svi drugi grijesi bludne naravi, jer mi katolici odjedanput nemamo više jednog ozbiljnog sistema duhovnog života. Mi smo izgubili smisao, zapravo sve to znanje smo izgubili. Pored svih pouka, vjeronauka u školi, u župi, pouke preko medija, odnosno što mi imamo, kada su oni mediji jači, mi osjećamo jednu blokiranu nemoć. I nismo svjesni, mi moramo pobijediti prvo u sebi, pobijediti zlo. I to je jedini način po svetim sakramentima i to ući u jednu jaku kristoterapiju koja mora sve očistiti, podići, osnažiti, ojačati, česta ispovijed, mise, pričesti, molitve, česte, kratke, u radu i u hodu, to je logistika. Mijenjati, popravljati, taksative, sve što ispovjedi, to staviti ciljanu pokoru, strpljivo, suzdržano, u disciplini, u duhovnoj stegi. Znate što nema u katolika više? Askeze! Askeza je kršćanska disciplina. Sve može imati disciplinu. I sport, i policija, i vojska, i zdravstvo. Samo mi katolici, kao da nam više ne treba disciplina, i ušli smo, znate u što, u jednu pogubnu stvarnost, a to je linija manjeg otpora. Sve to pobijediti, da skratim, sve to pobijediti, kao krunu želim staviti što nam se daje na raspolaganje, a to je, pa i zloga, lukavo, svojom poniznošću, i spretnošću i molitvom, sakramentalnim životom, kristoterapijskim životom i što je najvažnije, umrežiti se. Gledajte da cijela civilizacija postoji na umreženju. I vlada. Vlada nad svim. Naš odgovor je umrežiti se pobožno sveto. To vi znate, to vi možete i samo trebate htjeti. I kad vi počnete povezati se jedni s drugima, slati jedni drugima sadržaje, molitve, i odjedan put Sotona će uzmicati. Kada vidi kako smo se umrežili, a mi to možemo, to znači doskočit ćemo mi zlome. Imamo i mi itekako i snage, jer Gospodin stoji iza nas. Duh Sveti nas napunja. Duhu Svetom pobožni biti. Duh Sveti, jer Otac hoće da svoju djecu ponovno vidi kako se rađaju. Samo to. Jedan narod, da bi se iskupio od grijeha, kao i pojedinci, rađanje djece. Rađanje djece. Ali jer se stvara klima i mentalitet protiv života, protiv vjere, protiv Boga, u nekakvoj slobodi koja postaje diktatura. To je strašna borba. Sve u tome, što sam rekao, nabacao, jer moram žuriti, moglo bi se seminar o tome.
I toga nemamo. I seminare bi trebali imati. Mi bi trebali doskočiti sa svim, jer imamo to. Ali nekako gubimo volju. Vratimo si natrag volju u Gospodina pouzdanjem, njegovim milosrđem, on će podići iz pepela sebi narod. Pa ma, ne boj se, malo stado, boriti se za svaki život. Jer kad dođemo u nebo, onda ćemo vidjeti što to znači, kaže ovako. Svako dijete, to nije ubiti jedno dijete, nego ubiti generacije. Ko zna koliko bi bilo svećenika, biskupa, državnika, velikih ljudi. Zato svaki život, svako dijete, to nije da svijetje pobjeda u Bogu. Gospodin to želi biti totalno, totus tuus, presvjetoj Bogorodici, majici života. I sve ono što, sve što znamo, osjećamo, umijemo i želimo, stavimo upravo da bude kruna, kruna za život, jer Bog je život vječni. Bog je onaj koji je život sam. I njega, primati od njega snagu i jakost, srcem, dušom, svom pameti, ljubiti Boga svim srcem, svom snagom, svom ljubavlju i njemu i onako pripada. Evo to što sam rekao, nemoj uzeti sve, uzmi samo ponešto što je za tebe, ugnijezdi u srcu i neka rodi i plodi najprije nešto duhovno, a onda će Gospodin dalje učiniti po svojoj volji. Amen. Hvala, hvala Isus. Hvala, Padre Martinu, na ovoj lijepoj. Može biti i propovjed, je tako? Jedan poticaj svima nama. Vjerujem da ćemo još dugo ove riječi moći prebrati u svome srcu. Može biti i pauzu. Jedan glazbeni broj, a onda nastavljamo dalje. Riječi su ove tvoje radosti, duša griju, traže tvoju patru, sreću života mi daju, riječi su mi neke sigurne, osjećam prema ritme leže. I savjest kad me zateže, u riječima tvojim nalazim rješenja baš za sve. Hvala, Isuse Marija, evo ja isto znam već ljudi koji ovdje sjede, jako mi je drago biti tu.
Evo, Ante, ja smo jedni između 5 službenih promotora ove knjige i nama je izuzetna čast da možemo ići po Hrvatskoj i promovirati jedno ovako književno, rekli bismo i duhovno remek djelo. To je knjiga koja se doslovno čita u jednom dahu. Ja osobno sam je čitala iz perspektive žene i iz perspektive svih osoba s kojima sam radila, a koje su imale iskustvo, bilo spontano, bilo izabrano pobačaja. Dakle, pročitat ćete i sami u knjizi, dakle, Abby Johnson je isto jedna osoba koja je učinila pobačaj to 2 puta u svom životu, samo različite vrste pobačaja, i to je na nju ostavio jedan jako, jako duboki velik trag. Ono s čime se ja konkretno susrećem u životu, znači, radeći sa tim ženama, je da su one iskrene žene, dobre žene, koje zajedno, kao i Abby Johnson, su želeći dobro i imajući dobre namjere i planirajući svoj život da ide na dobrom putu, završile na krivoj strani. Tako i ona je, nažalost, završila na krivoj strani ograde, želeći pomoći ženama, želeći biti tu za druge, usavršavajući se u svom poslu i svemu onome što radi, kako bi bila drugima na usluzi. Nažalost, njoj to nije uspjelo u prvom dijelu njezinog života, odnosno u prvom dijelu njezine knjige, s obzirom na to da je definitivno pod njezinim ravnateljstvom u toj klinici jako puno pobačaja bilo učinjeno. Ono što je prekrasni dio ove knjige, on ide od polovice nam dalje, ona kaže: u prvom dijelu je to moja priča, a u drugom dijelu knjige to je Božja priča. I to je ono što se ja susrećem sa radom sa ženama koje su to iskustvo imale, kad one napokon priznaju da su napravile pobačaj, kad prihvate da je Bog veliki iscijelitelj, da je on ljubljeni otac koji želi da se svako njegovo dijete i spasi, i raduje, i živi život u izobilju, onda dolazi novi život za njih. Dakle, to su žene koje nakon toga cvatu, koje nakon toga rastu, koje se daju za pravo živjeti život radosno i u osmihu, koje si daju za pravo vjerovati da su punopravni članovi društva i svoje obitelji, i koje si daju za pravo razmišljati o toj svojoj djeci zaista kao da ona jesu živa, budući da to i jesu. Abby Johnson je jedna od njih definitivno. Ona je jako svjesna svoje djece i svjesna je onog čina koji je ona učinila. S druge strane, ona je osoba koja je činila pobačaj, odnosno koja je radila u takvoj klinici, ona je osoba koja je majka, ona je osoba koja je supruga, ona je osoba koja je ostala bez posla, ona je osoba koja je bila i ravnateljica i šefica, ona je osoba koja je bila vjernica, ona je osoba koja je dobro odgojena, krivo skrenula kao većina od nas dok nas nije zahvatila milost Božja, i svatko tko je u bilo kojoj poziciji u svom životu itekako može iz ove knjige naučiti jako, jako puno. Ono s čime knjiga počinje, a s time se svako od nas zapravo može nekako onako, ajmo tako reći, poistovjetiti, je jedna rečenica koju ona izgovorila: nikada ne vjeruj odluci koju ne želiš da tvoja majka sazna. Znači, nikada. Ona koja, kad je počela i volontirati i raditi u Planned Parenthood, odnosno u klinici za pobačaje, ona nije željela da to njezina majka sazna, i ona je izbjegavala govor o svom radnom mjestu. Tako da, evo, poštujemo i svoje roditelje, ljude oko sebe, svima koji se trude i pomoć nam i biti uz nas, zato što je ona to imala u molitvima inicijative 40 dana za život, u ljudima koji su je ljubili, koji su je voljeli i kojima je na kraju došla po pomoć. A o svemu tome više moj šef, Ante Čajkušić. Nisi si Marija? Dobro večer. Vjerujem da vam je lijepo. Meni je jako lijepo i radostan sam što sam ovdje. I posebno me oduševilo što imamo promociju knjige baš na ovome mjestu. Jer naš cilj je osvješćivanje lokalne zajednice o problemu pobačaja, što znači da nam nisu samo tu otvorena vrata crkve, već i gradskih institucija. Želimo ovu poruku ljubavi i mira pronijeti do svakoga čovjeka. I upravo preko ove knjige, neplanirano, mislim da smo u ovoj kampanji u tome i uspjeli.
budući da je ovo jedan svjetski prolaj bestseller, seller, ne sumnjam da će tako biti i u Hrvatskoj. Mi smo dobili poziv gospodina direktora Petra Balte da promoviramo ovu knjigu i sretni smo zbog toga jer smo mi u isto vrijeme planirali donijeti film, uvesti u Hrvatsku film Unplanned, hollywoodski film snimljen upravo prema ovoj knjizi. I čekajući da dođe taj film, odlučili smo prihvatiti, kako se kaže, ponudu Petra Balte da krenemo u ovu jednu veliku, veliku avanturu. Knjiga se čita jako brzo, jednostavno je pisana i ja sam je osobno pročitao u jednom dahu. Naravno, kako imam puno posla, kako putujem po cijeloj Hrvatskoj, kako su tu velike obveze oko bdjenja i oko internacionalnog djelovanja, trebalo mi nekoliko dana. No, kada bi mogao sjest u miru dva dana, pročitao bih je bez problema. Čitao sam ovu knjigu prije spavanja, čitao sam ovu knjigu za vrijeme jutarnje kave, popodnevnog čaja i mogu vam reći da sam imao pravi užitak družiti se sa Abby Johnson, nekadašnjom ravnateljicom klinike za pobačaje, a danas snažnom aktivisticom za život. Što se to dogodilo u njezinom životu? Što? Da je to toliko nju promijenilo? Ja bih rekao milost. Milost koju je zadobila od silnih molitelja koji su 9 godina ili 8 godina pred njezinom klinikom molili za njezino obraćenje, za obraćenje njezinih kolega i za prestanak pobačaja na tome mjestu. I upravo prvo poglavlje knjige koje je javno, koje možete pročitati na internetu i ja sada smijem to reći ovdje, govori o tome ključnom trenutku u njezinom životu kada je donijela odluku da treba prijeći na drugu stranu ograde. Jednoga dana pozvao je ginekolog u ordinaciju, u sobu gdje se rade pobačaje, da mu pomogne pri ultrazvučnom pobačaju. Jedne djelatnice nije bilo toga dana na poslu i trebao mu netko pomoći. I ultrazvučni pobačaj se radi na taj način da se za vrijeme cijelog procesa ubijanja dječjeg života drži sonda na trbuhu majke kako bi liječnik mogao što bolje obaviti zahvat. I ona je došla u tu sobu, uzela sondu, držala je i ugledala dijete, čula otkucaje srca i odjednom to se dijete grčevito počelo boriti za život. Izmicalo je, borilo se, trudilo se, a sve je bilo gotovo u nekoliko minuta. Unešen je vakuum i dijete je isisano van iz najsigurnijeg mjesta na svijetu, maternice. Ja sam proživio velike emocije čitajući samo prvo poglavlje ove knjige, vjerujem da ćete i vi. I to je knjiga koja vas kasnije uvodi u nešto što u čemu nikada niste bili. Evo, ja sam već u ovome 8 godina u ovom apostolatu za život i nekako na najjednostavniji način upravo preko Abby Johnson sam doživio kako na pobačaj gledaju oni koji pobačaje rade. Djelatnici koji rade u klinikama za pobačaje. Ona tu opisuje svakodnevne situacije sa djelatnicima i imala je izvrsne prijatelje, divne prijatelje. Opisuje lijepe trenutke u susretu s njima, a opisuje naravno i dvojbe koje je svatko od njih imao kada su vidjeli molitelje pred bolnicama. Ona opravdava mnoge, jer ona je, kao što sama tu piše, govori, a u filmu se to isto vidi, ali ti si još bolje, detaljnije nego u filmu, govori o tome kako ona bila uvjerena da čini dobru stvar. Ona je mislila da čini nešto dobro za majku, dobro za američko društvo. I u razgovoru sa nekim ginekolozima u Hrvatskoj, isto sam vidio da nisu bili svjesni toga što rade.
Nisu bili svjesni, mislili su da rade neke obične zahvate, ali onda je savjest proradila. Neki su odmah znali da je riječ o ubojstvu, da to što rade nije dobro, a neki su kasnije to doživjeli, Bogu hvala, da su ipak jednom doživjeli i obratili se. Stoga, ovu knjigu treba pročitati svatko tko je za život i tko je protiv ljudskog života. Tko je za kulturu života i tko je za kulturu smrti. I želim da kroz ovu knjigu uzljubite one koji ne misle kao vi, kao mi, koji su protiv nas, koji nas smrze. Pitanje je zašto nas smrze. Ova knjiga vas uvodi u dublju stvarnost. Jednom je tu napisala Abby Johnson da je ona prije osuđivala i mrzila te molitelje pred bolnicama. Nije ih voljela, ali onda kad se obratila, kada je prepoznala da je u njoj problem, napokon se sjetila i pitala, pa čekaj malo, koji su njihovi razlozi da stoje tamo? Zašto sam tako mislila njima? Što se dogodilo toj ženi koju sam viđala pred bolnicama, da odjednom, evo na takav način, se zagovara za život? Jer bila je jedna moliteljica koja je birala neke agresivnije metode od molitve. Bio je jedan čovjek kojega ona tu opisuje kao čovjek smrt koji se oblači u smrti, dolazio sa kosom i govori ubojice, ubojice, ubijate djecu, što je naravno jedan pristup koji 40 dana za život, naše djelovanje, nije, mi smo miroljubivo molitvno bijenje. Ali po prvi puta pitala se, pa što je nagnulo tog čovjeka da tako zagovara život? I počela opravdavati i one miroljubive i one agresivnije zagovornike života. Isto tako, inicijativa 40 dana za život u ovoj knjizi je opisana kao ona koja razumije onu drugu stranu. Isto opravdava svako ko tamo radi. I znali su da je Abby Johnson tamo iz svojih pobuda sa željom da učini nešto bolje za američko društvo. Razlikovala se već u samom početku od onih koji su to radili svjesno, znajući da je to zlo. I ova knjiga će vas naučiti više ljubiti, više prihvaćati. A vjerujem i one druge koji ne misle kao mi da će razumjeti nas zašto radimo ovo što radimo. I zato bih volio da večeras uzmete, osim svog primjerka, još jedan primjerak za jednu osobu koja nije vjernik. Za jednu osobu koju možda poznate, a radi pobačaja ili sudjeluje indirektno u kulturi smrti. Ova knjiga je zato možda jedna od najljepših poklona koje možete dati uoči ovog božićnog vremena kada ćemo iščekivati rođenje našeg gospodina Isusa Krista koji je u vrijeme Adventa još uvijek nerođeno dijete. Nerođeno dijete, na Božić slavimo njegovo rođenje. Želim da ovoga Božića svi molimo za rođenje, novo rođenje onih koji su u kulturi smrti. Na vraćenju majki i očeva koji razmišljaju o pobačaju, koji dvoje oko pobačaja, na obraćenju zakonodavaca, političara, da se nadamo rode baš ovoga Božića, ma i prije Božića, u ovom vremenu već večeras. Već večeras. Ja sam obogaćen. Ja sam informiraniji. Ja sam izgrađeniji nakon čitanja ove predivne knjige. Vjerujem da ćete to biti i vi. Ova knjiga nije nauk. To nije službeni nauk katoličke crkve. To moram upozoriti. Ovo je samo jedan dokument, povijesni proces obraćenja jedne osobe. Stoga ova knjiga ima otvorena pitanja. Kasnije u životu Abby Johnson vidimo da se ona obratila protestantizma na katoličanstvo. Danas je ona majka osmero djece. Imala je dva pobačaja prije. Ali u ovoj knjizi vidi se njezin proces kako u jednom dijelu prije opravdava i kontracepciju i druge stvari koje nisu nauku s katoličkom crkvom. Ali u knjizi je otvoreno pitanje i pokazuje da će se i to promijeniti. Stoga nemojte iz ove knjige iščitavati nešto što nije cilj ove knjige, ali iščitati sigurno možete nešto što
smo svi iščitali i zašto smo večeras ovdje, da je osoba koja prije, koja je odgovorna za tisuće ubijene djece, danas jedna od najpoznatijih zagovornica života u svijetu. Toliko o knjizi. I u ovom drugom dijelu vam želim reći nekoliko svjedočanstava. Koliko je mene ova inicijativa promijenila, obogatila, i kako iz dana u dan sam sve bogatiji i vjerujte mi, kao čovjeku mi je jako teško katkad primati sve te milosti. I jednostavno, ili nisam spreman bio, ili sam oduševen, jednostavno teško mi je pratiti koliko Bog trpezu moju obogačuje svaki dan, koliko Bog moj izljeva moje čaše bez prestanka. Vjerujte mi, i baš kao što je fra Martin rekao da bude, kada je gospodin rekao Mojsiju, kada smo slušali ovo, budi, želim to snažiti da ne umreš, da te zaštitim od svoje siline, od svoje ljubavi, od svega toga. Pa kada smo mi sad vidjeli Boga i kralje su, mi nismo se izbezumili, nismo još spremni. U ovom matnom svijetu, kad bi nas se Bog očitovao, to bi nas, ono, ko apostole, toliko zbunilo, toliko su bile brdu preobraženja, čovječe moje, pa to jedno da su mogli išta kazati, išta reći, pa je Petar počeo govoriti neke ljudske stvari, svjetljene stvari. Ali mi preobraženje doživljamo svaki dan. Zašto? Sad ću vam reći. Posebno prije ove kampanje. Meni žena dolazi neki dan, Sara moja, i govorim, Ante, nećeš vjerovati koga sam danas sreo na upisu u vrtić. Ja kažem, koga? Majku Elenu i njezinu kćerku Leonu. Šta? Ona je upisala vrtić tamo gdje je naša Ana. Da! I prva osoba koju sam srela je baš bila majka Elena i njezina kćer Leona. Majka Elena je prije dvije godine razmišljala o pobačaju. Nju su svi prisiljavali na pobačaj. Otac, djeteta, majka koja je već isto u tome grijehu i drugi ljudi. I ona sama je razmišljala pobačaju. Čak su išli na pregled u jednu privatnu kliniku u kojim je ginekolog rekao, ovaj zahvat će koštati vas 5000 kuna jer je riječ o malo većem djetetu. Dakle, ilegalni pobačaj u pitanju. One su od toga odustala upravo preko inicijative 40 dana za život. Donijela je odluku za život naša Elena u našem savjetovalištu u Zagrebu. I taj vrtić obogaćen je za jedan život, za malenu Leonu. Grad Zagreb je obogaćen za Leonu, čitava Hrvatska je obogaćena za Leonu i za još jednu radosnu majku. Majka Elena krstila je na isti dan malenu Leonu kada smo Sara i ja krstili svoga sina Josipa. On je tamo u kolicima, ovo je Ana ovdje. Ljubavi, sad ću doći još malo. I dogodilo se da je to bio isti dan, ali ne na različitim mjestima. U istoj crkvi, u Sveticama kod Ozlja, pater Marko Bogović, duhovni savjetnik inicijative i duhovni voditelj udruge Betlehem, krstio je Leonu i Josipa u isto vrijeme. Zamislite, mi koji smo borci za život, zajedno sa obitelji koja je prešla na našu stranu ograde. Zato sam osobno jako vezan uz majku Elenu i neki dan smo bili na kavi, upisala je fakultet, motivirali smo je i mi smo joj kao inicijativa godinu dana pomagali u standardni, kao u najamnini, u režijama, u hrani i dan danas pomožemo, evo sada ćemo kupiti i laptop da ima se neće služiti za vrijeme studija. Mene posebno ova inicijativa dira jer sam postao veliki, veliki prijatelj sa doktorom Ivanom Zmijanovićem koji je prije radio pobačaja. Danas je on jedan od najpoznatijih liječnika u Hrvatskoj koji zagovara život u javnosti. I zamislite tu Božu milost da smo upravo nas dvojica ove godine u 5. mjesecu posjetili papu Franju. Čovjek koji je prešao na drugu stranu
imao je milost Božju susresti našega papu, poručivši mu da je otac troje djece, da je u svojoj karijeri spasio 30 života, a ja sam papi Franji poklonio film 40 dana, u kojem je papa Franjo također, jer smo prije 2 godine bili isto u Vatikanu, i papa Franjo poljubio je jednu djevojčicu koja se zove Nika, pozdravio njezinu majku Daliju i sve nas, mene i patra Marka i Petro Milković, i rekao, ovo što vi radite u Hrvatskoj je jedno od najvažnijih djela. Imate papi blagoslov i spasite što je više moguće života. I stisnu ovako svoju šapu i rekao, borite se, borite se, borite se. To imate i u filmu. Vi koji niste gledali film, možete ga pogledati na YouTube-u. Samo otkucajte 40 dana film, dokumentarni film i odmah će vam prvi video biti taj naš video. I to je ta borba u ljubavi, borba afirmativnog karaktera, borba s prihvaćanjem, borba koja prašta, koja poziva na obraćenje, borba koja srži molitva i post i trpljenje za sve one koji su odlutali, koji su u tami, kao i obitelj majke Dalije, koja je bila u tami, koja je nagovarala na pobačaj prije 4 godine, prije četiri godine, tako je, koja je prisiljavala, otac djeteta otišao, pobjegao, i opet u razgovoru sa njom 40 dana za život, majka Dalija biva okrabrena da ostane pri svojoj prijašnjoj odluci za život i rađa Niku. I zamislite, prva prijateljica Nikina i prva Anina je bila upravo ova kćer Ani. Sjećam se toga susreta kada je Nika imala 4 mjeseca, a moja Ana 5 ili 6 mjeseci i njih dvije su se vidjeli i počeli se čupat kosu. I plakale, to jest Nika je zaplakala, moja Ana je, da vidiš, pro-liferica potegnula spašenica za kosu, da. To je bilo simpatično. Tako da je moj život veoma bogat, jer ja se osjećam ne samo roditelj, troje djece, moj Benjamin koji je na nebu prije 5 godina, imali su spontani, moja Ana koja ima 3 godine 2 mjeseca i sin Josip koji ima 1 godinu 2 mjeseca. Ali to nije samo moja obitelj, tu je moja Leona, tu je moj Roko, moj David kojom sam krsni kum, moja malena Nika. I biti uz život, biti za život je nešto najblagoslovljenije na ovom svijetu. I upravo vi koji ste pozvani ovdje, jer niste slučajno ovdje, vas je doslovno Gospa povukla za ruku, dovela ovdje njezino bezgrešno srce, ste u jednoj velikoj, velikoj milosti i možete biti počašćeni što slušate večeras ova živa svjedočanstva, ovu istinu. Jeste da je to najteži apostolat, jeste da je to najizazovniji apostolat, ali je zato silno blagoslov. I nemojte se čuditi što će, ako ćete večeras doći doma i ovih dana doživljavati napade sa svih strana, unutarnje ili od drugih ljudi, i da vas, i to će vas pokušati uznemiriti, ali sjetite se ovoga što vam govorim. Zadržite mir, jer su to na bijesni, ali ne može pobijediti. Posebno bijesni zato što ne može protiv čovjeka. On zna da ne može protiv Isusa. Zna. Ali blažna djevica Marija, čovjek. I Bog kroz čovjeka, preko čovjeka, dolazi na ovaj svijet. I čovjek koji u Bogu pobjeđuje Sotonu, koji je jedan od najsnažnijih, najveličanstvenijih tada bio, anđela koji je pao. I zamislite, mi marni ljudi, ako smo u Gospodinu, pobjeđujemo i najveće zlo, zato će pobačaj prestati u hrvatskom narodu. Vjerujte mi to. Ovo nisam govorio javno prije godine dana. Znam da mnogi vjernici ne vjeruju. I da se pitao hoće li biti ta zakonska zaštita. Ma mi ne pričamo o zakonskoj zaštiti. Mi smo inicijativa za prestanak pobačaja. Što znači prestanak? To znači ne samo zakon koji će širiti život, to se podrazumijeva, nego da ni ne pomislimo na pobačaj. Da pobačaj nam oče ne dođu ni na pamet. Da ovaj mali dečko i moja djeca
budu zlatno doba Hrvatske. Ovo radimo za njih. Da im pripravimo put svetosti. Da kada se razviju ljude, kada uđu puberte, da žive prebračnu čistoću. Imamo, evo, udrugu Hrvatska za život koja preko Josipa upravo ima program Prava ljubav čeka. Gdje educiramo mlade od teologije tijela. Gdje ćemo imati društvo ne ranjenih pobačajem, nego oduševljenih za život. I sad se opet vraćam na ovu knjigu i želim reći da Abby Johnson je inspirirala mnoge i ohrabrila velik broj, nekoliko stotina djelatnika da se obrate i da krenu novim životom. Ima udrugu koja je stotinama pomogla naći novi posao i bližiti ih Bogu, poštujući naravno njihovu denominaciju, nesilići ih da dođu u katoličku crkvu, već samo da sami krenu novim životom, pa će već Bog voditi njihov život. E, kako se zove tvoja prijateljica iz vrtića? Lena. Se sraviš? Leona. Pljesak za Leonu. Trebam još to govoriti. Rekao sam nekoga, ja vam mogu tu govoriti danima. Danima i pričati svjedočanstva koja nikada niste čuli, ali će jednog dana biti rečeno. Jer nisu sva stavila u film 40 dana dokumentarnog karaktera. Evo, dozvolite mi još, mogu još dva svjedočanstva. To je jako potresno. Sve veći broj muškaraca mi prilazi i govori da imaju rano pobačaja. Jer smo dali veliki naglasak. Dali smo veliki naglasak na osvješćivanje muškaraca, da ispovijedaju taj grijeh. I žene često ispovijede, ali muški ne, skoro nikada. Prije početka Marijanske procesije u Zagrebu, u kojoj se sudjelovalo oko 1200-300 ljudi, došao mi čovjek plačući, pun suza, zamislite muškarca koji plače na oči pred sviju i govori: Ante, ovo je nešto veličanstveno što danas radimo. Idem ulicama grada posvjedočiti za život i žalim što sam tri svoje djevojke natjerao na pobačaj. Ne želim da to više itko ikada napravi. I molim te da poručiš ljudima kojima ćeš govoriti da posebno mole kada mole za život, da Božja milost uđe u onaj prvi trenutak odluke za pobačaj, kada muškarac pomisli, kada žena pomisli da odmah Božja milost preko naših molitva djeluje, da im ode ta misao iz glave. I ja sam naravno ga zagledao i pričali smo i imamo program koji se rodio iz programa Apostolno oslobođenje, program za muškarce, iscijeljenje očevog srca, pa vi svi muškarci koji poznajete očeve i ste sami ranjeni pobačajem, javite se nama da imamo tu jednu duhovnu obnovu i za vas. Svako dobro, Boži blagoslov, vidimo se na izlazu iz crkve uz knjigu koja je danas, koja se danas daje za minimalnu donaciju od 95 kuna, dakle 20% popusta Verbum nama daje da možemo vama dati. Imate i druge materijale o isceljenju rana pobačaja ili neke druge molitvenike koje vam mogu pomoći u svakodnevnom životu. Uzmite ovu knjigu za sebe i vas molim, uzmite knjigu za nekoga ko nije na našoj strani i darujte mu u vrijeme Adventa. Živjeli! Nije uzalud, da tamo nismo bez veze. Evo,
mi se šale na tvoj račun, da ti ništa ne možeš, ako želiš zbog svoj ima, odnesi i ono što nećeš. Oni te teško muče i prave budalu od tebe, svak te za sebe muže i moraš prepjeti sve. Izgrešiti se ne da i boli ja, izreži sve, ti nisi sve, uz tebe je Hrist, uz tebe sam ja, uz tebe je Bog, uz tebe smo mi, uz tebe je Hrist, uz tebe sam ja, uz tebe je Bog, uz tebe smo mi. Oni te teško muže i prave budalu od tebe, svak te za sebe muže i moraš prepjeti sve. Ti se ne daj i boli ja, izdrži sve, ti nisi sam, uz tebe je Hrist, uz tebe sam ja, uz tebe je Bog, uz tebe smo mi, uz tebe je Hrist, uz tebe sad ja, uz tebe je Bog, uz tebe smo mi. Svaka bolja od bolje, evo. Svaka na čast. Evo, sada mi je posebna radost, baš posebna, najaviti našu Ivanu, članicu organizacijskog tima od nekako početka našega djelovanja kao tim. Evo, Ivana je od početka ovdje, kao i Mirta, kao i Tihomila, evo i Tomu, i njegova supruga, i moja supruga. I baš mi je nekako na srcu i drago mi je da ćete ovo čuti od nje, iz njenih usta, jer je ona živo svjedočanstvo što inicijativa 40 dana za život učini u tvome srcu kad ti to dopustiš. Odnosno, Bog preko inicijative učini kada dopustiš da to učini. Pa Ivana, evo, ja sam nešto napisao, ali mislim da ne treba. Evo, pozdravljujem pljeskom. Hvala, nisam se Marija. Evo, ja neću dugo, ja nemam baš dva dana kao Ante, ja ću evo, vrlo kratko. Moje ime je Ivana i zahvaljujem se evo, Josipu na prilici da vam posvjedočim o tome kako sam se ja odlučila za dijete više, što nam je geslo ove molitvene kampanje, ove kampanje za dijete više. Iako je moj prvi komentar bio na poziv što ću ti ja govoriti o djetetu više, pa nije da mi je osmo, što ću ja sa ljudima pričati, meni je tek treće, u biti da si prvim treće rođeno, inače peto začeto. Što ću ja sad nekom pričat o tome za dijete više, ali evo, zaista toga djeteta ne bi bilo da nije inicijativa 40 dana za život i da nije bilo molitve pred ambulante. Sa svojim suprugom u braku sam 10 godina i od početka je naš plan bio da imamo 4 djece. To je bilo onako lijepo imati veliku obitelj. Ja sam sama iz obitelji sa više djece, nas je mama rodila petero. I uvijek sam se ja s njom šalila, kako ti tako u malom stanu, tako nikakvi uvjeti, pa nas petero rodila i u vjeri odgojila. Mogu ja kod ti, ja ću isto kod ti, mogu ja to, ali ovaj baš da ne kažem petero, ja ću pa četvrtka. I tako je bio neki plan.
I na početku suprug i ja smo imali smo jednu trudnoću koja je završila spontanim pobačajem. Nikad nisam o tome puno govorila, niti njemu, ali od uvijek sam se smatrala sam da sam ja na neki način za to odgovorna, da sam ja kriva, da sam ja, premda sam znala za trudnoću, nisam odmah otišla doktoru, otišli smo na nekakav put, dok je put završio, dok smo se vratili, već je to krenulo, dok smo došli doktoru, već je bilo gotovo. I evo, uvijek sam osjećala tu neku krivnu zbog toga pobačaja. Nakon 2 godine braka rodila nam se kćer Sara. Sara je rođena preuranjeno, Sara je rođena kao sitna beba sa onako dosta jednom lošem stanju i dugo je bila i na intenzivnom inkubatoru i tako. No evo, sve je bilo ok, Sara je sad velika cura, 8 godina. Nakon 2 godine nakon toga, ja sam bila ponovno trudna, bila sam jako zbog toga sretna, to je bio plan, 2 godine taman je pa razlika. I znala sam da sam trudna, čuvala sam tu vijest za sebe i čuvala sam nekako, da kažem, suprugu u nekom prigodnom trenutku, suprug radi na terenu, nisam baš htjela mu to javiti preko telefona i tako u tom čekanju dogodilo se da sam počela krvariti, otišla sam liječnici. Liječnica je rekla da evo 7. tjedan trudnoće, plod više nije živ. Beba nije živa. Meni je to jako teško palo, zato što puno mi je teže palo nego prvi puta kada se dogodilo, jer sam imala to iskustvo majčinstva, znala sam što sam izgubila, prvi put nisam bila nesvjesna. I tako sam ja vozila kući i suprug mi nazvao baš u tom trenutku, čuo je da plaćam, pitao što ti jesi. Ja kažem, idem kući, vozim, idem u doktora, pa što je bilo, jesi trudna? Ja kažem, nisam više. I tu sam se rasplakala i on onako, prva njegova reakcija bila je, nema veze, bit će još djece. I to je bila onako baš jedna reakcija muškarca. I on je to rekao, dobro je namjerno, onako, što ćeš drugo reći ženi? Nema veze, bit će još djece. Mene je to zavolilo, strašno i dugo tu rečenicu nisam mogla baš ni oprostiti, ni provariti, dugo mi je trebalo. Nakon tog drugog iskustva pobačaja, na evo, preporuku doktorice, ja sam prošla pretrage gdje se ustanovila da imam jedan genetski poremećaj zgrušavanja krvi, trombofiliju, koja je često uzrok spontanih pobačaja i nemogućnosti i komplikacija u trudnoći i tako. Tako da, evo, na neki način bilo mi je lakše kada se to saznalo, zato što sam onda je prestala dijelom ta krivnja i znala sam da nisam ja kriva, nisam ja odgovorna, postoji razlog, znači tako je moralo biti. Ali isto vremena sam osjećala nekakav strah jer onako, što će sad biti, hoću ja ikad, hoću ja ostati samo s jednim djetetom, hoću ja ikad više postati majku, hoću ja ikad iznijeti trudnoću do kraja. Tako jedan strah je bio baš prisutan. I evo, sljedeće godine, nakon toga ja sam zanijela i rodio se naš sin Dino iz trudnoće koja je, znači cijela trudnoća je prošla pod injekcijama heparina, to su znači injekcije koje sam si sama davala svaki dan, 200 i ne znam koliko njih. Isto rođen prijevremeno, isto rođen kao sitan, ali je danas velik momak, 5 godina, nogometaš. I tako, 2 djece, kćer, sin, kuća, posao, sve to super. Super bilo, ja sam se ubrzo nakon drugog poroda, kao i ubrzo nakon prvog, ja sam se vratila na posao, ovakvu žena, jel, posla karijere, imala sam podršku majke koja mi je jako puno pomagala, čuvala djecu, brinula ručku u kući, tako, baš sam imala dobru podršku. I evo, ubrzo nakon toga ja sam promijenila posao, dobila sam ponudu za jedno bolje radno mjesto, gdje sam jako bila sretna, sva ispunjena. Super mi je bio taj život, posao, ono, napokon se sve nešto počelo slagati u tom materijalnom smislu, ono kao mladi par, pa htjeli bi svoje, pa kako to već mi Hrvati živimo. I sad se napokon to počelo rješavati, sve se slaže, sve super, sve ovaj, 2 djece. I ta naša nekakva prvotna zamisao o 4 djece ili o više djece, prestali smo mi o tome govoriti. Prestali smo to spominjati, ja sam sve manje o tome razmišljala, do te mjere
da sam jednom danom onako zaključila da stvarno život super ovakav, baš je sad sve super i to uopće ne treba dirati ni mijenjati. To je sad to, djeca su već sad veća, pusa kakva sad djeca, nova, dodatna. Ono, sad su odrasli, napokon smo se riješili onih briga s malom djecom, pelene, to sve brige. I tako, idemo mi sad zagristi u posao, idemo mi napredovati, pa sam ja onda ambiciozno i otvorila privatni biznis, krenula novu priču. I radila sam nekad i po cijele dane, na poslu puno radno vrijeme, 10 sati, pa kući i tako. Sve u dobroj namjeri da svoje obitelji osiguram ono najbolje, da za svoju djecu dam ono što sam, evo, bila sam uvjerena kako je to baš najbolje. I suprug ja smo tako trčeći za tim materijalnim zapravo, a da nismo uopće primijetili, trčali u različitim smjerovima. On je trčao, ja sam trčala, trčali smo u suprotnim smjerovima. A djeca su ostala negdje onako u tom jazu između nas i da uopće nismo primijetili što nam se događa, nama se počelo događati da ono jedino bitno, obitelj i brak, nam se počelo urušavati, da neštima, da evo, to sve kreće u tom krivom smjeru. Svo to vrijeme ja sam bila molitelj za nerođene, bila sam evo, od početka kako je to počelo u Vinkovačkoj bolnici, pa kasnije pred ambulantom, kasnije kao član organizacijskog tima i ja sam se uključivala koliko sam mogla i stajala sam te korizmene kampanje prošle godine, znači prošle godine proljeće, ja sam tako stajala pred ambulantom i molila i ja sam isto tako uvijek sam ja bila uvjerena kako ja radim najbolju stvar. Ja sam molila za nekog drugog, ko sad dolazi ili pred tu ambulantu ili bilo gdje u svijetu, tko dolazi, ja sam molila da se odluči za život, da prihvati život, da se nekom drugom dogodi život, da se neko drugi odluči za život, da neko drugi spozna da je na krivom putu, da netko drugi odluči se za pravi put, da neko drugi spozna istinu. I onda sam stala u jednom trenu, u biti nije to baš bilo u jednom trenu, dugo se to pitanje nametalo i ja sam se zapitala, a što je s tobom Ivana? Zašto ti ne spoznaš pravi put? Zašto ti ne spoznaš što je za tebe pravi put? Gdje si ti putem tu istinu izgubila? Zašto ti ne spoznaš što je prava istina za tebe? Zašto ti ne spoznaš da je pravi put za tebe da se okreneš svojoj obitelji i da ti prihvati život? I tako sam ja moleći za druge, izmolila život za sebe i evo, suprug, ja sam odlučila. Rekli smo jednostavno, ja sam u srcu rekla, neka bude volja tvoja, neka mi bude treće dijete i svako sljedeće koje nam Bog odluči dati. I tako je, smo začeli našeg sina Filipa koji je evo, prošle jeseni i ove godine u proljeće dvije kampanje kao nerođeni molio sa mnom za nerođene. Da, ove jeseni je evo, prvi put molio kao rođeni, samo na mjesto pijenja za nerođene. I evo, da, isto tako cijela trudnoća opet, kontrole krvi, injekcije i sve. To nije to baš bilo lako se odlučiti. I evo, rođen je, hvala Bogu, zdrav, živ, sad će 7 mjeseci. I evo, Bogu hvala na tom daru. Uvijek sam se tako, bojala sam se recimo i reakcije na poslu, kao što ću, kako ću sad se odlučiti. Ali hvala Bogu, moj šef jako dobro primio tu moju odluku za život, evo do te mjere on to dobro primio da je i sam odlučio postati po 5 puta otac ove godine. I evo, zaista, da nije bilo inicijative, 40 dana, ne mislim u organizacijskom smislu kao organizacije, nego te molitve u srcu i da nije bilo te molitve za nerođene, evo i ni moga djeca da vjerojatno ne bi bilo, ostao bi negdje među onima koji se nisu rodili, a bio je možda Božji plan da se rode. I evo, neka ovo bude mali možda poticaj i vama i ako imate nekog kod kuće ko možda dvoji, ko možda razmišlja, ko bi se odlučio, ko potajno razmišlja, pa se boji, jesam li prestar, jesam li izišao i što sa, i tako sva ta neka druga pitanja koja nas muče. Potaknite sebe, potaknite ono zbog sebe, jer odluka za život je uvijek dobra odluka.
Kako ću sad to nositi? A te, kad ćeš ovo prepričavati nekome? Toko milosti, Isuse, hvala ti, evo ja. Ne mogu vjerovat, to. Ja vam se moram samo malo nadovezati. Na ovo imajmo svjedočanstvo. Znate, prije par dana, jedna majka, trudnica u ovom organizacijskom smislu, kako smo mi to računali, tko će doći, tko će svjedočiti, tko će nam... Ja sam kontaktirao jednu majku, i ona je isprve rekla, može, nema problema, može, doći ću, javim se još. I u srijedu, na večer, ona meni pošalje poruku, Josip, oprosti, ali ja ne mogu. Moli za mene i moju obitelj. I ja kažem, dobro, sad sam ti dva dana, slago sam s ljudima, rekao sam, znači, biti svjedočanstvo, svjedočanstva nema. Ja kažem, Bože moj, ogled, ti najbolje znaš, ja ti prikazujem ovu majku koju sam kontaktirao. Ja ne znam, ako treba biti bez svjedočanstva, dobro. I u tom trenutku dok ja molim, meni pade na pamet Ivana. Ja mislim, Bože moj, pogledaj, pa Filip, halo, ja tražim okolo, u svojom timu ja imam ženu koja je rodila treće dijete i koja je, nema, jedan dio posvjedočila tada i meni klik gleda Ivana, Ivana, zove Ivana. Pa jesam budala. I ja stavim u grupu tamo našeg tima, ja kažem, Ivana, ne znam šta drugi misle, ali rekao sam da bi ti mogla posvjedočiti u svom životu i u svoje treće trudnoće. Kaže ona, pa šta će ti ja svjedočiti, ja sam tek za treće dijete. Pet. I na kraju, vidite kako gospodin se proslavi. Evo, Bogu hvala, zbilja Bogu hvala, Bogu hvala na Ivani, na Mirti, na Tomi, na Tihomir, na svima vama. Na svima vama koji ste do sada ovih 6 godina u Vinkovcima izdvojili pa i 10 minuta svoga vremena i došli pred ambulantu, potpisali onu našu izjavu o miroljubivom bljenju i bili i molili za prestanak pobačaja u Hrvatskoj i u svijetu. Ja se nadam, vjerujem, čvrsto vjerujem, kao i Ante, da će doći do prestanka pobačaja. Ja sam uvjeren, ludo uvjeren u to. Ja to znam. Samo je pitanje vremena. I svakoj kampanji ja pristupam kao da iduće neće biti. Ja vjerujem da gospodin može učiniti čudo da mi u korizmenoj kampanji ne budemo. I da je ne organiziramo, jer neće trebati. A za to je potrebno žarka molitva pravednika. Za to je potrebno da svakoga dana, mi konkretno u Vinkovcima, pred ginekološkim ambulantama, u ulici Hrvatskih kraljeva, 76, blizu starih bazena, u Zagrebačkom bloku, budemo tamo od 12 do 19 sati. A ako iduće kampanje bude, bit ćemo tamo 12 sati, sad vam to ne je ovdje. Bit ćemo tamo 12 sati. Od 7 do 7. Ali ove kampanje do 3. studenog, mi smo svaki dan od 12 do 19 sati. Dođite, pridružite nam se, javite se, uzmite sat vremena, uzmite pola sata, uzmite 10 minuta. Vidjet ćete kolike blagoslove gospodin izjava ovim molitvama. Nije jednostavno stajati tamo. Poznaju te ljudi, mene učenici tamo poznaju. Svak moment pozdravljaju u škole u školu. Nije. Roditelji me poznaju. Ja svako pozdravljam. Jedna stvar meni u knjizi je fantastična, koju je Ljubi rekla. 8 godina su molili ispred njene klinike. Svaki dan je sustrpa, još znamo na pamet. Znamo ih po imenu kako se zovu. Znate što su oni radili? Ja to radim od početka, od kad sam u kampanji, od kad molim za nerođe, nisam pojma imao da su Ebi to isto radili. Kaže ona, svaki dan kada bi ja dolazila na posao, oni bi se smiješali, gledali u mene i pozdravljali me i rekli, dobar vam dan. Neka vam bude ovaj dan blagoslovljen. Ja to isto radim pred našim ambulantama. Doktoricama, sestrama, teti čistačici, svima koji ulaze tamo. Već me znam. Prve dvije, tri kampanje nisu me pozdravljali. Uopće, bilo mi je čudno, valjda. Sad su me hoćete pozdravljati. Čak se neki nasmiješa. I Evi kaže u svojoj knjizi jednu stvar. Nemoj. Kaže, kod molitelja što je bilo
fascinantno, odnosno što su oni činili svojim molitvama? Kaže, ubijali su nas svojom ljubaznošću. Oni su bili toliko ljubazni i toliko dobri, da ih nisam mogla brziti. Ali iskreno, ne glumeći. Ali iskreno, tako je. Dakle, oni koji su tamo dolazili, iskrena srta su dolazili i nju pozdravljali i molili za nju. Ne namrećeni, kako sad ja to često nama moliteljima govorim. Vama moliteljima, znate li već. Ja kažem, kad dođeš tamo, molim te, nemoj stajati ovako. No nešto niko priče. Znaš ono, ja sam na fronti. Ko treba pomoći? Dakle, staneš tamo da zoveš Duha Svetoga i onda imaš božanski osmijeh. Ne onaj naš umjetni ljudski koji često puta stavljamo na lice, nego baš Isusov. I onda ljudi to prepoznaju. Ljudi to prepoznaju. Priđu ti, razgovaraju s tom, pitaš što radiš. I događaju se čuda. I događaju se čuda. Konkretno u ovoj kampanji mi znamo za 163 spašena života do sada u svijetu. A jučer smo saznali za prvi spašen život u Hrvatskoj u ovoj kampanji. A to je po vašim molitvama. Po molitvama svih nas. Pozabilježite, to je Beki Gojas. Evo. I na kraju ove večeri u zahvalu svim našim govornicima, Ivani na njenom svjedočanstvu i Željku i Jelici na sudjelovanju i animiranju ovog našeg susreta, ja vam želim reći još par informacija vezanih za štand. Želim vas podsjetiti i pozvati da se još jednom uključite, evo, do 3. studenog svakoga dana u 12 do 19 sati. Uz to, najavljujem vam već sada jedan događaj koji će se dogoditi prvi puta u Vinkovcima. Ove jesi sve prvi put radi. Imaćemo po prvi puta noćno bdjenje u noći sa svih svetih na dušni dan. Taj dan molit ćemo miroljubivo od 12 do 19 sati kao i obično, kao i svaki dan, a onda će započeti noćno bdjenje od 7 sati do 7 ujutro. Bit ćemo ispred ginekoloških ambulanti cijelu noć, molit ćemo za nerođene. Ako netko od vas želi već sada se upisati za određeni termin sat, pola sata, dva sata, pet sati, može. Na štandu ćete moći tamo kod Ivane Mirte, moći ćete se upisati i reći evo ja želim na noćno bdjenje, u toliko drugo sati odmah me upišite. Isto tako upišite se odmah i za sutra, hvala nam jedna moja i drugu raspravu, slobodno da se upišite. A usto želim vas pozvati evo da uz donaciju uzmete ovu knjigu. Evo, danas sam dobio informaciju koju sam u Verbumu, dobio sam informaciju da je u Verbumu ima jedan primjerak kod nas u knjigu. I nema više, evo, prodan je zadnji. Tako da, iskoristite priliku, mi ih ovdje imamo 160 komada. Daj Bože da moram sutra Petru zvati u Zagreb da nam pošalje još 160. Evo, Bogu hvala. Uz to imate naš štand sa materijalima gdje možete pomoći uzeti određeni materijal uz donaciju. S tim materijalom, odnosno s tom donacijom pomažete u ovakvim slučajima kako je Ante govorio, dakle majkama, trudnicama, obiteljima o kojima brine Udruga Hrvatska za život i inicijativa 40 dana za život. Nakon još jednog glazbenog broja kojeg će nam sada izvesti, zahvalit ću vam se, evo jer se sad zapravo da više ne pričam, možete se slobodno prebaciti na drugi dio prostorije, nakon što sredite i dobijete svoje primjera knjige. Može, Ante, sad sam se sjetio, budući da sam vam tu, možeš vam i potpisati knjigu, ono ko želi. Ipak nisi svaki dan u Vinkovcima. Možda i vi. I evo, podružimo se, razgovarajmo, slavimo život. Hvala vam svima od srca, Bog vas blagoslovio, vas i vaš obitelj. Señor,
molim patera Martina da nas blagoslovi, da idemo u miru, da ostanemo u miru, da blagoslovi našu hranu. Onda imamo još jednu najavu poslije toga, kratku, na kojoj vas isto sve srdačno pozdravljam već sada. I napomena jedna, knjigu možete nabaviti, uzeti uz minimalnu donaciju od 95 kuna. Evo, to je danas prigodni opus koji nam Verbum omogućava da ju možete nabaviti. Pa evo, pater, molim vas da uslovi nas. Može najava, može. Hvala, pozornosti, samo kratko. Htjela sam reći da sam stvarno oduševljena sa ovim svim svjedočanstvima i da vjerujem da je na sve nas ostavio utisak. Samo htjela reći ovako, prije te najave znamo svi da u nekim državama u Europi postoje Down syndrome free programi. Znači, majkama koje nose djecu sa Down sindromom se može i vrlo rano dijagnosticirati sada u modernoj medicini i sugerirati pobačaj. Ja sam isto majka djeteta sa Down sindromom, a ovdje isto vidim roditelje koji imaju djecu s poteškoćama. Htjela sam samo reći da nastojite i ohrabriti roditelje koje znaju da bi dijete moglo imati poteškoće, jer to se vidi vrlo rano na ultrazvuku kod dosta njih, da se ipak odluče za život, jer svi znamo da nevini koji trpe, zbog njih se još uvijek okrećava zemaljska kugla i oni su pravi dar i samo odabrani roditelji dobivaju djecu s poteškoćama. I različite su poteškoće u tom spektru i kod autizma i kod Down sindroma i kod cerebralne paralize i svaki roditelj dobije od Boga onoliko koliko Bog zna da taj roditelj to može nositi kroz život. Zašto vam ovo govorim? Evo i Tihomila i ja, mi smo naše nadbiskupi, članovi pastorala za djecu, za osobe sa invaliditetom i poteškoćama i svake godine organiziramo regionalni susret i zato vas sada koristim priliku da neka mi oproste svi iz inicijative što sam se ovako ubacila. U nedjelju u Vinkovačkom Novom Selu ćemo imati svetu misu, vrlo svečano euharistijsko slavlje, poseban program pripremamo. Posebno euharistijsko slavlje i isto tako zabavni program nakon svete mise. Znači, nadbiskupija organizira svoj 15. regionalni susret i to će biti u nedjelju u Vinkovačkom Novom Selu u Župi u kojoj sad i pater Martin u 3 sata je sveta misa, pa evo ako ste voljni da nam se pridružite i da dođete i da sudjelujete i da se zajedno veselimo životom, a isto tako da budete podrška svim roditeljima koji imaju djeca s poteškoćama u razvoju, jer i oni će biti svi tamo i svi zajedno možemo pokazati da smo zajedno i da svi smo za život, makar on bio kod nekih više zdrava, kod nekih sa više poteškoća, ali da smo za život u svakom smislu i svakom slučaju. Hvala. Tihomila me pomenula, potrebno je doći malo ranije, program počinje u 2 sata, onda je sveta misa u 3 sata, a nakon svete mise nastavljamo sa zabavnim programom. Evo, hvala vam, znači sveta misa u 3 sata, pa vas molim, dođite. Hvala. Hvala Lidija, to je baš trebalo, danas je sve pripremljeno. Poglavarstvo dali su nam sve za vinu, stolice, da, to znači najprije misa u Novom Selu u crkvi, a onda prođete kroz dvorište na igralište koje je jako lijepo i sve priredno će tamo biti. Dakle, računajte s time, ovo se uklapa u sve ovo što smo danas činili, a sve ovo što smo večeras činili i ono što nosimo u srcu stavimo u molitvu Gospodnju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. I ovo djelo stavimo pod okrilje i zaštitu Svete Bogorodice. Pod Tvoje se obranu utječemo, Sveta Bogorodice, ne odbij nam molbe u potrebama našim,
neko nas je svi u pogibeli uvijek oslobodi. Djevice slavna i blagoslovljena, Gospođo naša, posrednice naša, zagovornice naša, sa svojim nas sinom pomiri, svojemu nas sinu preporuči, svojemu nas sinu izruči. Amen. Anđele čuvar umili, svojom snagom me zakrili, prema Božjem obećanju, čuvaj mene noću danju, osobito pak me brani, da mi dušu grijeh ne rani, a kad s ovog svijeta pođem, sretno da u nebo dođem, da se ovdje s tobom mogu, vječno klanjam dragom Bogu. Gospodin s vama i s duhom tvojim, neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasija i milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir neka vam podari. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na vas i vaše obitelji i ostao vas da. Amen. Mir i dobro, mir i dobro. Hvala lijepa, dobro večer. Hvala.